Mi ćemo sada ući malo u analizu ovog današnjeg dana u Saboru s našim gostom Jasminom Klarićem sa portala Telegram. Jasmine, dobar dan i dobrodošla na naš program. Dobar dan, još bolje vas našao. Sat vremena manje više panegirika. Nismo čuli nikakve ozbiljne autorefleksije da je bilo. Je li to začuđujuće? Naravno da nije. To je najmanje začuđujuća stvar. Bilo bi začuđujuće da je drugačije. Bilo bi senzacija, breaking news. To je, mislim, u krajnjoj liniji to je logično ponašanje za predstavnika vlade kad podnosi godišnje izvješće, da naglašava posebno dobre strane, ali mislim da smo svi svjesni da u Hrvatskoj, nažalost, pretežu itekako problemi, a ne lijepe stvari, ne stvari o kojima je saborski zastupnik SDP Arsen Bauk na Facebooku napisao dosta zapravo upečatljivo, da se Plenkovićev govor današnji može svesti na onaj poznati referen u svijetu: postoji jedno carstvo, njemu carstvo je drugarstvo, u njemu je sve lijepo, u njemu je sve nježno, u njemu se sve raduje. Nažalost, u Hrvatskoj tako nije. To nije stvarnost. Da, jedna od tema koja danas je nekako, barem iz perspektive vladajućih i ne samo danas, u drugom planu ili se barem trudi već neko vrijeme staviti u drugi plan, a to je pandemija koronavirusa, odnosno brojke. Danas smo upravo uspoređivali kako danas stvari izgledaju, kakve su danas brojke i kakve su bile prije godinu dana na današnji dan. Prije godinu dana na današnji dan je Vili Beroš pozivao na apsolutnu, sveopću mobilizaciju svih snaga u zdravstvu. Danas su brojke 3-4 puta gore po svakoj stavci, nikom ništa. A da, to je jedan dosta radikalan zaokret u tretiranju, odnosno ignoriranju pandemije u Hrvatskoj. Ljudima je već manje više dosta svega, a vladi je očito dosta bilo kakve značajne aktivne borbe s pandemijom, jer ovo što se događa zadnjih tjedana i mjeseci kod nas po pitanju cijepljenja i općenito po pitanju pandemije je u isto vrijeme i tragedija i cirkus. Nevjerojatno je da nakon više od godinu i pol dana pandemije mi imamo 3,5 sata čekanja na testove za koronu. Mi imamo ljude koji se pokušavaju petak naručiti za testiranje, dobiju termin tek u utorak. To nije borba protiv pandemije. Na taj način se pandemija zapravo pospješuje. Meni doista nije jasno, već sam stvarno i umoran od tog stalnog naglašavanja, kako je moguće da niko nije mogao pretpostaviti da će se zagužvati na testiranjima s obzirom na porast brojki. Evo, vidio sam ampasan danas da se najavljuje otvaranje novih punktova za testiranje. Mislim, ljudi, jel moralo doći do ovoga da se mora danima čekati za testiranje i da kad se dođe na testiranje da se stoji u redu nekoliko sati, da vama padnu na pamet da se treba otvoriti punktovi za testiranje. Ajde, lani, prošlo ljeto, još koliko toliko je to možda sve skupa i iznenadilo nas dolazak drugog vala i ostalo, pa eto, bile su gužve. Ali sad, nakon svega, pa to je potpuna tragedija. Ali o čemu da pričamo? Ministar obrazovanja preksinoć gostuje na televiziji i kaže ne dolazi u obzir da uvodimo na nacionalnoj razini online nastavu. Sljedeći dan premijer kaže da, naravno, idemo četvrtak i petak na nacionalnoj razini. I još tvrdi da je zapravo to cijelo vrijeme bilo najavljivo. Da, još tvrdi da nije bilo nikakve zabune, da je tu sve jasno, da se ide na online nastavu 2 dana. Mislim, potpuna katastrofa. I još nije jasno hoće li to samo ostati na ta 2 dana. A još se to ne zna, da. To je za sad tako, okej. Kretanje pandemije i tih svih brojki i svega je nepredvidivo, ali realno, šta će u borbi protiv pandemije doprinijeti da škole budu zatvorene 2 dana? Koji može biti učinak zatvaranja škola na 2 dana? A da ne govorimo o puno važnijem problemu. Sve živo radi u ovoj zemlji. Prve se škole zatvaraju. Pa to je potpuna tragedija. To je katastrofa. Postoji već dosta istraživanja koje pokazuju koliko je online nastava štetna za djecu. Zar je nama stvarno lakše zatvoriti škole nego, oprostite, Hrvatice i Hrvati, ali moram to reći, zatvoriti birtije ili tako, ili neka slična mjesta okupljanja. Ili naprosto možda učiniti nešto s COVID potvrdama koje učiniti u ovom bilo trenutku ničemu čini se ne Učiniti nestuže. Bilo šta u bilo čemu. Mi kao promoviramo, kao država, cijepljenje, to je super, a COVID potvrde koje imamo možemo gledati ovako na svom mobitelu kako fino izgleda taj bar kod i to je manje više sve. Ali Plenković, on je takav, već ga dobro znamo, on je već 6 godina premijer,
ne želi poduzeti korake za koje procjenjuje da će biti dočekani na nož i da će biti nepopularni. Očito je u stranci... Lakše je podnijeti, sad da budemo brutalni pa i cinični, očito je iz premijera Andreja Plenkovića lakše podnijeti 30 mrtvih dnevno nego da se izgubi 30% popularnosti točno u anketama. Točno to sam htio reći. Malo slično, ali ne potpuno isto. Znači, očito je lakše da imamo još nekoliko tisuća mrtvih u narednih nekoliko mjeseci nego da razbjesnimo nekoliko stotina tisuća ljudi proširivanjem upotrebe COVID potvrda ili nekim mjerama zatvaranja ili barem oštrijom kontrolom postojećih i onako preliberalnih mjera, mislim. Ja ne znam, manjina ljudi u javnom prijevozu nosi maske onako kako bi ih trebalo nositi, ili ih nemaju, ili ih nose ispod nosa. Niko ništa ne kontrolira, niko ništa ne pita. COVID-19 likes this. Da. S druge pak strane, vidjeli smo dakle prošli tjedan presuda pravomoćna za korupciju u HDZ-u. I svejedno su i dalje na 30%, dobrim dijelom zato što je oporba u takvom stanju u kakvom je. Imali tu uopće ikakve naznake da bi se situacija na političkoj sceni mogla koliko toliko uravnotežiti, ili je to samo privid? Ma ima naznake da bi se situacija mogla uravnotežiti. Izbori su za 3 godine, ali da su izbori za 3 tjedna. Pitanje je bili HDZ mogao računati na sigurnu pobjedu. Naime, rejting HDZ-a i rejting SDP-a i Možemo kad se gleda zajedno su tu negdje. Neki mjesec su ove dvije stranke ljevice jače, neke slabije. Tako da je veliko pitanje. Prvo je pitanje u kakvoj kompoziciji bi se išlo na izbore. Drugo je pitanje kako bi taj rejting krenuo, da li bi išao gore ili dole HDZ-o da se uđe u kampanju. Ovo da pravomoćna presuda za Fimi Mediju nije utjecala na rejting je očekivano. Mislim, je li neko od glasača HDZ-a doista mislio da će HDZ biti oslobođen za ono što je već bio osuđen prije 10 godina? Mislim da nije. Mislim da to čak ni u samoj stranci nisu baš očekivali. A kamoli njihovi birači koji su očito prešli preko toga, kaznili su HDZ 2011. i to je sad stvar ali koja... I tada ta kazna nije bila onoliko snažna koliko bi možda čovjek očekivao. Ako mene sjećanje ne vara, tada je na tim izborima 2011. HDZ bio neki 26-27%. Nešto manje od 25%, ali da, 25-26%. To je odličan rezultat zapravo. Da. To je odličan rezultat. Očito biračima te stranke to ne smeta. I tu staje dalja analiza. Očito biračima HDZ-a ne smeta činjenica da je ta stranka i da su njeni lideri u to vrijeme, a među vodstvom te stranke tad se nalaze i dosta ljudi koji su u vodstvu te stranke sad. To je zapravo ista ekipa sa samo par imena izmijenjenih. Neki su otišli u mirovinu, neki u zatvor. Neki su otišli u mirovinu, Ivo Sanader je otišao u zatvor i okaljao je sve grijehe HDZ-a i sad opet imamo stranku stožernu na 30%. Mislim da se dogodi da SDP-u predsjednik bude osuđen za korupciju i da stranka bude osuđena za korupciju. Ja mislim da bi ta stranka prestala postojati. HDZ-ovim biračima očito to ne smeta i to je činjenica s kojom će se morati nositi HDZ-ova konkurencija u daljem političkom životu. Što očekivati dalje od cijele situacije vezano naravno uz korona krizu? Je li realno očekivati da će se neki potezi ipak morati povući? Ili će glava u pijesku biti dalje? Pa očito se ova 2 dana online nastave doživljavaju kao neki potezi. To je, kao što smo rekli malo prije, ništa. Pitanje koliko to 2 dana nedolaska na nastavu u situaciji kad sve ostalo radi. To može vrlo malo i ništa utjecati. Hoće li se povući doista neki potezi, vjerojatno će ovisiti o daljnjoj tutnjavi ovih brojki koje su stvarno zastrašujuće, ali ja ne bi baš, šta bi rekli Amerikanci, zadržavao dah očekujući neke vladine poteze. Čini mi se da će oni nastojati što je više moguće da ne naprave ništa. Evo, otvorili su nove punktove za cijepljenje, hvala Bogu. Da je nekom palo na pamet, da će možda manje gužve biti, da će biti efikasnija kontrola ako se otvori još par punktova. Ne za cijepljenje, nego za testiranje, pardon. Kakvu ulogu u svemu tome igra predsjednik Republike? Kolika je njegova odgovornost za vrlo ležerno prihvaćanje opasnosti koja prijeti ili koja ne prijeti?
Pa njegova odgovornost je nešto veća od nekog, recimo, novinara, analitičara koji o tome piše ležerno i smijava se iz... Pa dobro, ismijava se možda preteška kvalifikacija, ali ležerno govori o cijeloj korona krizi zapravo. Ima apsolutno odgovornosti i predsjednika Milanovića koji, inzistirajući na normalnom životu i psihičkom zdravlju nacije, zapravo je u više navrata ovih godinu i pol dana iznosio i neznanstvene i pogrešne procjene opasnosti od COVID-a. Od maski i karijesa nadalje, tako da njegova odgovornost tu svakako postoji, ali mislim da se u niti jednom ozbiljnom razmjeru ne može uspoređivati sa odgovornosti vlade i vladinog stožera, jer oni su ti koji imaju i sukno i škare. Milanović samo stoji sa strane i tu i tamo nešto komentira. Sad kad smo se dotakli predsjednika Republike, jedna stvar koja okupira javni prostor, a i naravno politiku kao takvu, je taj sukob koji je formalno na razini ministar obrane predsjednika Republike, ali je zapravo sukob između predsjednika Republike i vlade. Povod je naravno brigadir Vurčul, ali je vjerojatno šira slika naravno kao i uvijek važnija. Treba li očekivati daljnju eskalaciju tog sukoba? Andrej Plenković se pravi da to s njim nema nikakve veze. To je njegova neka uobičajena strategija, iako je zato u to zaista teško povjerovati, ali činilo se kao da postoji jedan period primirja, nazovimo to tako, unutar kojeg se neke stvari koje se moraju dogovoriti između vlade i predsjednika i dogovaraju. Je li to sad sve palo u vodu? Pa ja bih rekao da je, barem na neko vrijeme. I nije čak ni neko iznenađenje da na ovoj situaciji palo u vodu, jer ako načelnik glavnog stožera HV-a i predsjednik države koji je ujedno i vrhovni zapovjednik vojske inzistiraju na jednom kadrovskom rješenju u vojsci, a ministar obrane ga odbija provesti, jasno je da imamo problem. A Milanović nije čovjek koji će slegnuti ramenima i reći onda ništa, onda ćemo odustati od toga. I očito je da će se ova situacija nastaviti. Milanović ima zapravo dosta načina da blokira donošenje nekih odluka do kojih je stalo vladi, prije svega oko ove priče o imenovanjima veleposlanika i diplomata. Bez Milanovića toga nema. A Milanović sasvim sigurno, barem koliko ga poznajemo, jel'a, već je dosta dugo u političkom životu, neće samo tako odustati od ovog i reći, ma dobro, nema veze, nek bude kako hoće Banožić, a pravit ćemo se da se ništa nije dogodilo do sad. To je situacija koju će sasvim sigurno u nekom trenutku morati pokušati na neki način adresirati i riješiti sam premijer javno ili u nekakvom nejavnom dogovoru sa predsjednikom, ali mislim da možemo očekivati da će ovo još dosta eskalirati. Da se kladio bi se da će ovo eskalirati i da ćemo ovome pričati još tjednima. U Hrvatskoj boravi predsjednik Malte u službenoj posjeti i idemo sada poslušati još jednu izjavu. Malo prije su dakle bile izjave dvojice predsjednika. Jedna od tema koja, jedna od stvari koju tematizira Zoran Milanović i u izjavama i u stavovima nerijetko izaziva reakcije, pogotovo s obzirom na ono što je radio kao predsjednik vlade, su migranti i postupanje prema migrantima na hrvatskim granicama, odnosno postupanje hrvatske policije. Idemo čuti što je rekao na tu temu. Dakle, granica se čuva. Hrvatska ima problem jer je na vanjskom braniku, da tako kažem, šengenske zone. Nije u šengenskoj zoni, to se odugovlači, a od Hrvatske se očekuje da se ponaša kao da igra među prve četiri momčadi serije A ili premiershipa. Dakle, to bi trebao biti neki quid pro quo, nešto za nešto. I mi znamo da većina tih ljudi kao što ni ne ostaju na Malti, iz Hrvatske ide dalje u Sloveniju i na sjever. I to nas i našu reputaciju dovodi u nezgodnu situaciju, jer ako hrvatska policija ne čuva granicu, onda je Hrvatska nepouzdana, lijena, ne radi svoj posao. Ako hrvatska policija radi svoj posao i katkad i pogriješi ili katkad prekorači ovlasti, onda je to nešto zbog čega jedan dio Europe u Hrvatsku upire prst. To nije fair. Prema tome, ta pitanja treba razriješiti u obostranom interesu.
Zašto bi se Hrvatska trudila više nego što se trudi ili zašto bi se trudila onoliko koliko se trudi ako za to neće biti nenagrađena? Ne govorimo, nismo djeca. Nego naprosto tretirana kao netko ko doprinosi. Tako da ne govorimo o istim situacijama, ali moje pretjeraću, reći ću divljenje. Dakle, divljenje načinom kako Malta i malteška politika, a poznavao sam i neke druge malteške lidere prije predsjednika Vele i neke ljude koji su mlađi od njega, pa čak i od mene tada bili. Dakle, taj status je uvijek svijest o problemu i jedan vrlo aktivan pristup njegovom rješavanju. Bez panike, bez mržnje, bez islamofobije, bez ksenofobije. U stvari toga danas u Europi ima jako malo. Ima puno više ovog drugoga ili naprosto običnog kukavičluka. Bila ovo dakle izjava Zorana Milanovića u društvu malteškog premijera, predsjednika Republike koji je u posjetu Hrvatskoj. Jasmine, je li ovo nešto što bi možda moglo opet izazvati kontroverze u jednom dijelu biračkog tijela Zorana Milanovića ili je ovo naprosto nešto što zvuči racionalno? Pa ja mislim da ovo nešto što zvuči racionalno, da duše više bilo bi bolje svakako da se više naglasi ta apsolutna potreba da se ovlasti ne prekoračuju i da se humano postupa prema ljudima. To ono što je problem u toj priči, oprosti što se prekidam, mi se da još uvijek nismo načistu s tim jesu li ti ispadi, napadi, batinjanja, krađe, jesu li to incidenti? Jer sad, konačno, nakon svih ovih upozoravanja je policija to uspjela priznat. Ili se to ipak planira? I da li to ima svoju svrhu u smislu odvraćanja, da naprosto pukne glas s druge strane granice, nemojte ni probati jer ne želite znati što će vam se dogoditi? Pa ja se bojim da se o tome radi. Ja se bojim da se o tome radi jer hrvatska vlast godinama pokušava prikriti i sakriti ono što se događa na granici i ne preže od raznih sredstava da se stvar zataška, od zabrane objave izvještaja Vijeća Europe, od potpune zabrane pučkoj pravobraniteljici da pristupi dokumentaciji o tretiranju migranata, od prijetnje nevladinim udrugama, tako da od banaliziranja medijskih izvještaja domaćih i stranih. To je jedna akcija koja traje godinama, akcija prikrivanja. Da li je ta akcija prikrivanja usmjerena na to da se sakriju incidenti ili je ona usmjerena na to da se sakrije cijeli sustav u kojemu su incidenti zapravo ključni dio, to sad ne možemo biti sigurni, ali činjenica je da akcija prikrivanja traje godinama. Hoće li to potencijalno izazvati, mislim, treba li tu očekivati ikakve posljedice ili je to samo još jedna od onih priča koje prije ili kasnije padnu u vodu i ništa se s njima ne dogodi? Posljedice u kom smislu? Političkom smislu. U domaćoj ili? U domaćoj javnost, prije svega. Međunarodna javnost možda može malo žuljati Andreja Plenkovića, ali to je manje više to. Ma dobro, njima isto odgovara. Pa da, krajnji ishod akcije hrvatskih policija, manje migranata u njihovim zemljama, apsolutno odgovara tim zemljama. Tako da, ove pritužbe na nasilje hrvatske policije, mislim da su više folklorne naravi. Uostalom, koga od nas je, osim nekih kolega koji su se s tim bavili, zapravo doista bilo briga šta se događa sa migrantima u Italiji i u Grčkoj sve ove godine. A oni su bili u situaciji u kojoj smo mi sad. I još gore, još puno gore. Nikog od nas nije bilo briga tako, nije briga ni ljude u zapadnoj i središnjoj Europi šta se događa na hrvatskoj granici. Vrlo malo ljudi se za to interesira. A u unutarnjoj politici ne vidim da bi to moglo imati nekog bitnog utjecaja, pogotovo u odnosu ova dva brda između Milanovića i Plenkovića, jer oni su tu zapravo praktički na istim pozicijama. Eventualno se možda može dogoditi u nekoj srednjem roku potencijalni porast popularnosti stranaka koje bi se otvoreno zalagale za veću imigraciju u Hrvatsku i Europsku uniju. Nešto slično se dogodilo sa zelenima u Njemačkoj.
Da, možda eventualno i ta vlada u Njemačkoj, ako recimo Zeleni dobiju ministarstvo vanjskih poslova, što nije nemoguće, o čemu se govori, može otvoriti mogućnost da neko malo više gnjavi oko toga, da se tako izrazi. Moguće, ali stvar je u tome da se donese nekakva koherentna politika prema migracijama na razini Europske unije koja nije zastarjela, jer ova sad koja postoji apsolutno zastarjela i pravila azila i sve ostalo. Njemačka bi mogla tu imati stvarno odlučnu ulogu koji puno puta do sada u Europskoj uniji, ali hoće li se to doista dogoditi, to je veliko pitanje. Da, pogotovo dok Marine Le Pen juriša na izbore u Francuskoj. Ma nema šanse. Da. U prvom krugu uvijek, ali u drugom nemaju šanse ti kandidati. Pratit ćemo naravno i francuske izbore kad za njih dođe vrijeme. Hvala ti Jasmine što si bio naš gost. Hvala na pozivu.